Dobar vam dan i dobrodošli u emisiju posvećenu kućnim ljubimcima. Prošlog vikenda u Varaždinu bilo je vrlo zanimljivo. Održane su brojne izložbe pasa. Naš gost, gospodin Bojan Mataković, doktor veterinarske medicine, tajnik Hrvatskog kinološkog saveza, reći će nam nešto više o tome. Predsjedniku Hrvatskog kinološkog saveza, gospodinu Damir Skoku, pripala je čast da izabere najuspješnije pse autohtone izložbe pasa, te je treće mjesto odnio Laki od Jovana Pavlovića u vlasništvu gospodina Jurića, posavski gonič. Drugo mjesto je bio hrvatski ovčar, Gamaraš, u vlasništvu Filipović Vinka, a ukupni pobjednik je bio Tornjak Lord u vlasništvu Žuža Kristijana. Trebalo bi možda napomenuti da i ovu izložbu, kao i međunarodne izložbe pasa, popratila Purina, generalni sponzor, i dodijelila bogate nagrade. Dobar vam dan i dobrodošli u emisiju posvećenu kućnim ljubimcima. Prošlog vikenda u Varaždinu bilo je vrlo zanimljivo. Održane su brojne izložbe pasa. Naš gost, gospodin Bojan Mataković, doktor veterinarske medicine, tajnik Hrvatskog kinološkog saveza, reći će nam nešto više o tome. Dobar vam dan. Brojni kinolozi okupili su se u Varaždinu. Tako, već tradicionalno u proljeće se u Varaždinu okupljaju brojni kinolozi. I naravno, to nisu kinolozi samo iz Hrvatske, nego koje uobičajeno u Varaždinu se okupljaju kinolozi iz najmanje 20 različitih zemalja. To je već tradicionalna izložba gdje se na prelijepom kinološkom poligonu Kinološkog društva Varaždin održavaju izložbe pasa. Ove godine je tamo bio stvarno bogati program, te se u organizaciji Hrvatskog kinološkog saveza i Kinološkog društva Varaždin su se održale dvije međunarodne izložbe pasa u subotu i nedjelju i također treća glavna uzgojna izložba autohtonih pasmina pasa. Možda treba napomenuti da je u ta 2 dana izloženo sveukupno gotovo 1500 pasa, jer su tu bile dvije međunarodne izložbe pasa, zatim tu su bile još određene specijalne izložbe šnaucera i hrtova i ova vrlo značajna glavna uzgojna izložba autohtonih pasmina pasa. Krenimo s prvim danom. Tako je, prvog dana tradicionalno, znači, dolaze naši izlagači, što iz bližeg, što iz daljeg. Počinje suđenje po izložbenim krugovima, po pojedinim pasminama, suci dodjeljuju određene kandidature, revijalni dio već tradicionalno počinje junior hurlingom. Tada nastavljamo sa takmičenjem po kategorijama, te tako slijedi takmičenje štenadi, takmičenje najmlađih pasa, parova, uzgojnih skupina, zatim takmičenje lovnih radnih pasa, onih najstarijih, veterana, da bismo došli do onog najbrojnijeg dijela, to je takmičenje za najljepšeg mladog psa izložbe, i zatim onaj finalni dio koji svi čekujemo, završni dio natjecanja po FCI skupinu. Tako da su pobjednici bili sljedeći. U prvoj FCI skupini, po mišljenju kinološkog suca iz Hrvatske, gospodine Siniša Cujana, koji će poslije imati čast izabrati i najljepšeg psa izložbe, pobjedio je staroengleski ovčar hrvatskog izlagača. U drugoj FCI skupini, najuspješniji po mišljenju gospođe Miller iz Švicarske, bio je Newfoundland mađarskog izlagača. U trećoj skupini, gospodin Andrzej Kazmierski iz Poljske dodijelio je pobjedu Fox Terrieru oštre dlake izlagača iz Njemačke. Također, on je dodijelio i u izboru najljepšeg psa četvrte skupine, gdje je pobjednik bio jazavčar kratkodlaki u vlasništvu hrvatskog izlagača. U skupini 5, po mišljenju gospodina Tibora Gelena, suca iz Mađarske, najuspješniji je bio sibirski husky u vlasništvu mađarskog izlagača. Skupinu 6 odnio je dalmatinski pas u vlasništvu hrvatske izlagačice. Skupinu 7 sudio gospodin Darko Martinović iz Hrvatske i pobjedu je odnio irski setter u vlasništvu hrvatske izlagačice. Skupinu 8, po mišljenju istog suca gospodina Darka Martinovića, odnio je ravnodlakli retriver u vlasništvu izlagačice iz Austrije. Skupinu 9 sudila je gospođa Jasna Matejčić i najuspješniji je bio pudel mali u vlasništvu mađarske izlagačice. Skupinu 10 sudila je gošća iz Slovenije, gospođa Tatjana Urek, i po njezinom mišljenju najbolji je bio afganistanski hrt u vlasništvu njemačkog izlagača. Prije samog završnog dijela, znači izbora onog najljepšeg psa izložbe, uvijek je tradicionalno već izbor najljepših pasa hrvatskih autohtonih pasmina pasa. To je sudio gospodin Mio Furi, inače predsjednik autohtonog povjerenstva za autohtone pasmine Hrvatskog kinološkog saveza, i najuspješniji je bio pobjednik 6. FCI skupine, dalmatinski pas u vlasništvu Halper Draži Čeljke, imena Dalmino Voodoo Vision. Gospodin Cujan, kao što sam već prije spomenuo, donio je odluku u izboru za najljepšeg psa izložbe,
te je njegova odluka bila sljedeća. 3. mjesto je dobio Pudel Mali, Miss Pamela od Lalanki u vlasništvu Ensel Marijane iz Mađarske. 2. mjesto je odnio ravnodlaki Retriever, Almanza Sweet Hole Alabama u vlasništvu Baumgartner Gabriele iz Austrije. I ukupni pobjednik je bio staroengleski ovčar Reatas Lareina u vlasništvu Javor Davora i Andreje iz Hrvatske. Vrijeme je poslužilo? Vrijeme je poslužilo, točno je bilo tempirano, bar za ovu izložbu, znači prijepodnevnu, odnosno međunarodnu izložbu, odnosno kiša, odnosno mala nevrijeme je počelo upravo po završetku međunarodne izložbe pasa. I posle nevremena održali ste 3. uzgornu izložbu hrvatskih autohtonih pasmina pasa, koju predlažem da pogledamo u nastavku. Broj 2 sudit će Milan Čulinović i Petrovskog Goniča. U krugu broj 3 sudit će Siniša Stojan, dalmatinske pse i hrvatske ovčare. U krugu broj 4 sudi Dani Skok i Čačarnjake. Bravo Damire, skupio si najveći broj pasa, 45. Dati će svoj do koljena do zadnjih 45. I bravo Crnjaci, sad ste došli u tolikom broju. I sada jedan veliki bravo. Evo vidi svog maturita i Međije, ti su Međi, evo i tu. Bravo Međi. 3. glavna uzgojna izložba hrvatskih autohtonih pasmina pasa okupila je veliki broj izlagatelja i ono što je važno reći, prvi puta novu priznatu hrvatsku pasminu pasa Međi. Gospodin Zlatko Kraljić, kinološki sudac, sudio je na izložbi i imao priliku i čast suditi Međije. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Bilo ih je puno? 27. Za prvi puta dosta. Želimo čuti kako je to izgledalo iz vašeg kuta. Sad je prvi puta u povijesti na jednu takvu međunarodnu izložbu se pojavila i 7. pasmina i to sve pasmine su praktično bili zastupljene u vrlo respektabilnom broju. Bilo je 111 pasa, a Međi kao pasmina koja je prvi puta bili su isto u broju 27 pasa, što je vrlo lijepi broj za jednu ovakvu manifestaciju, odnosno za pasminu koja praktično još je kod ljudi koji nisu navikli na izložbe, koji nisu navikli da se ponašaju kinološki, tako da su praktično ti psi koji su došli tamo bili možda prvi puta postavljeni na ogrlicu i vođeni povodikom, ali su se pokazali u pravom svjetlu, ja vjerujem. Inače, od sudaca su sudili gospodin Milan Čulinović i Darko Martinović iz Istre. Posavske goniče je sudio gospodin Milan Čulinović, Darko Martinović je sudio istarske oštrodlake i kratkodlake goniče, on je ujedno i uzgajivač istarskih kratkodlakih goniča. Gospodin Cujan je sudio hrvatskog ovčara i dalmatinskog psa, gospodin Skok je sudio tornjaka i gospodin Kraljić, kao što ste već rekli, je sudio malog međimurskog psa. Bilo je to zaista lijepo vidjeti, no Međe nije bilo lako razvrstati i reći koji je najljepši. Pa ja sam već dugo sa tom pasminom u kontaktu i već u stvari ja jako dobro mogu prepoznati njihove one osobine koje smo u krajnjoj liniji i sada stavili u novi standard koji smo upravo na toj izložbi i usaglasili. A idemo vidjeti kako je prošao Best in Show za autohtone pasmine. Pa Best in Show je znači imao onaj uobičajeni redoslijed s tim da je bio nešto kraće, ali naravno manji je broj pasa, manji je broj pasmina. Tako da su pobjednici u samom Best in Showu bili sljedeći. Po mišljenju gospodine Siniše Cujana, u razredu beba, to su one od 3 do 6 mjeseci, pobjedu je odnio tornjak Janet Bostor u vlasništvu Kelemenić Darka. Drugo plasiran je bio hrvatski ovčar Elsa Certisa Klemen Nikole i treći tornjak Jan Bostor u vlasništvu Kelemenić Darka, znači to su brat i sestrica, znači koji su se takmičili jedan protiv drugog, ženkica je bila uspješnija. Najljepšeg, najmlađeg psa izložbenog dana, odnosno te izložbe, odlučio je o njemu gospodin Darko Martinović i po njegovom mišljenju to je bio tornjak, Rex Ljupkovi tornjaci u vlasništvu Marinčić Ljupka, dok je drugo mjesto osvojio mali međimurski pas Aska u vlasništvu gospođe Vasiljev Mirjane. Najljepši veteran ove izložbe, po mišljenju gospodina Milana Čulinovića, je bio dalmatinski pas u vlasništvu baka Livane, a drugo plasirani dalmatinski pas također u vlasništvu Alper Draži Željke. Čast da izabere najljepšeg mladog sa izložbe pripala je gospodinu Kraljiću i po njegovom mišljenju najuspješniji je bio posavski gonič, Laki od Jovana Pavlovića, u vlasništvu Jurić Arambašić Miće, drugo plasirani tornjak, Fargo Ljupkovi tornjaci,
u vlasništvu Marinčić Ljupka, dok je treći bio mali međimurski pas Daša od Novog Zrina u vlasništvu uzgajačnice od Novog Zrina. Predsjedniku Hrvatskog kinološkog saveza, gospodinu Damir Skoku, pripala je čast da izabere najuspješnije pse autohtone izložbe pasa, te je treće mjesto odnio Laki od Jovana Pavlovića u vlasništvu gospodina Jurića, Posavski Gonić. Drugo mjesto je bio hrvatski ovčar Gamaraš u vlasništvu Filipović Vinka, a ukupni pobjednik je bio Tornjak Lord u vlasništvu Žuža Kristijana. Trebalo bi možda napomenuti da i ovu izložbu, kao i međunarodne izložbe pasa, popratila Purina, generalni sponzor, i dodijelila bogate nagrade. Uz darove Purine imali ste vi svojih darova? Tako je. Evo, upravo znači za naše autohtone pasmine pasa, odnosno vlasnike, evo kao što možete vidjeti, Hrvatski kinološki savez je napravio čitav niz poklona koji su naravno dobili naši vrijedni izlagači na ovoj izložbi. Te tako mislim da je to još da će dodatno poslužiti u promociji Hrvatskog kinološkog saveza kao tako. A imamo zaista i što promovirati, pa vjerujemo da će neki od tih pasa biti u Koprivnici na izložbi koja je pred nama. Da, ja se nadam. Veliki broj pasa koji su bili u Varaždinu izlagani će vjerojatno doći jer su uzeli prijavnice od naše izložbe, a međi će doći zbog toga što je to evo jedna od stvari prva cat izložba na kojoj će oni biti izlagani, isto će dobiti svoje kandidature. Recimo, kad je izložba i do kada su prijave? Izložba je 12.6., a prijave su do 3.6., tako da još ima cijeli još 5-6 dana ima vremena da se može prijaviti. Pozivamo sve koji žele nastupiti na izložbi da vam se jave. Hvala vam lijepa na svim ovim informacijama. Hvala i vama i hvala što ste mi omogućili da najavim našu izložbu u Koprivnici.